Poštovani gledatelji, evo nas ovdje na Patku. Danas imamo jedno stvarno odlično međunarodno natjecanje koje će naravno ostaviti sve bez daha, jer ovo će biti vratolomije i posebno opasno, a jer nam dolaze ljudi koji stvarno vole ovaj sport. Miki, što danas gledamo ovdje? Da, evo, prvi Platak Snowboard Session. Očekujemo 17 natjecatelja iz 4 zemlje. Evo, dečki se taman spremaju dole, uskoro će početi treninzi. Natjecanje u disciplini Big Air, snowboard skokovi, olimpijska disciplina. Vrijeme nas je poslužilo, malo pušalo, evo očekujem da će se to smiriti tokom dana, tako da mislim da će biti natjecanje više nego atraktivno. Vidimo i ljudi koji su došli iz Slovenije ovdje, rekli su kao hudića, ono, 4 stupnja, minus 4 stupnja, u biti to je vrlo hladno. Pa da, hladno je, da. To je odlično što je hladno, jedno evo malo ova burica nam kvari raspoloženje, ali još malo pa će to prestati. Odlično, uskoro ćemo vidjeti natjecatelje, znači iz Hrvatske, Slovenije, otkuda još? Hrvatska, Slovenija, Mađarska, jednog Rusa imamo. Odlično, super, evo idemo dalje, vidit ćemo ko će biti danas najbolji, koji su nagrade? Nagrade su prvo mjesto 300 eura, drugo mjesto 150 eura i treće mjesto 70 eura. Super, ali ste osigurali još neke stvari i to ljudi koji po prvi puta žele probati board ili ski bike, to isto također mogu danas ovdje? Naravno, evo i dani otvorenih vrata su na Platku, tako da u skijanje, skijaško trčanje, snowbike, tu su i dečki iz snowboard kluba Nine učitelji koji će sve zainteresirane malo podučiti i vožnji snowboarda. Imamo tu kraj mene i stazu za najmlađe, odnosno za djecu od 3 do 10 godina, gdje će oni moći malo kušati svoje snowboard vještine, odnosno da ih naučimo snowboardu, naravno sve sa pogledom na skoku. Odlično, hvala lijepa. Hvala vam. Moramo reći da naravno Primorsko-goranska županija posebno pozdravlja sve ovo zajedno i svima želi lijepi pozdrav, posebno našu župan gospodin Zlatko Komadina. Očekujemo i sljedeće godine također sve vas ovdje na još većem i boljem natjecanju. A u ime Primorsko-goranske županije proglašavamo ovo vrijedno natjecanje otvoreni! Daj ga! Dečki, za koga navijate? Za Emanuela Bastaju. Emanuel Bastaja, dečko, samo da ima malo više poticaja od ovakvih stvari, da ima gdje trenirati, završio bi na olimpijskih igrama. Thank you.
I evo, poštovani gledatelji, sada imamo jednu Zagrepčanku, evo ovdje, ovoga, na moru, to je blizu mora na Platku, samo prije svega dobrodošla, jel ti hladno? Hvala, e pa nije tako strašno hladno, bilo mi je hladnije u životu. Odlično, evo, kako ti se čini Platak i općenito si ikada bordala ovdje? Jesam, davno prije, tako da evo, nakon dugo vremena sam ponovno ovdje i baš mi je drago da sam se vratila i da evo, imamo i natjecanje u snowboardu konačno na domaćem terenu. Odlično, što očekuješ i da li možda neke od ovih ljudi poznaš? Pa to su sve dosta mlađe generacije, ima nešto mojih prijatelja s kojima sam se natjecala u isto vrijeme, ali uglavnom su sve mlađe generacije i novi ljudi. Odlično, evo gledali smo svi ove godine na olimpijadi, u biti što se događalo, što kažeš na samu olimpijadu, a vidimo i Slovenci su pokosili ovoga dosta medalja. Jesu, da, evo, morali bići njihovim stopama nekako. Snowboard je znatno napredovao od, ne znam, 2014. kada sam ja bila na olimpijskim igrama, tako da progres je nevjerojatan i evo, zato je ovo prilika da se mlade nade upoznaju sa snježnim elementima i da krenu od ranih dana. Ono što smo mogli vidjeti, nekoliko tih skokova bilo je vrlo opasno, da li ti imaš neke ozljede i da li si ti također isto radila bratolomije kao i oni? Pa jesam, možda nešto malo manje nego oni danas, a ozljede su bile, ima nešto lomova ruku, iščašeno rame, ali dobro, to je dio sporta. I što znači cura u snowboardu? Inače uvijek nekoga sam mislio da će ići onako muški u to mi se čini onako malo ekstremno i opasno, ali sad cure su već krenule prema olimpijadama i ono, neke čak i šišaju ono puno svojih muških kolega. Ima, cura ima sve više, pokušavamo pratiti naše muške prijatelje i evo, razina ženskog snowboarda je sve veća i sve bolja. Odlično, dotaknimo se Sljemena, kako je gore situacija na Sljemenu, da li su gore neka natjecanja još uvijek vezano za snowboard? Natjecanje još nije bilo, zapravo bilo je jedno natjecanje u organizaciji snowboard kluba Bez zona, koja je ove godine pokrenula prvi snowboard park nakon dugo, dugo vremena na Sljemenu, tako da evo, veselimo se isto da se na Sljemenu razvija neka nova generacija i novi momenti. Riječi o samoj stazi, staza izdržala. Nego šta, staza nikad bolja. Za koga navijate danas? Za Davida Sirotića, Emanuela Basaju i Marka Gačića i G-Smoke-a. Odlično, ti? Za Emanuela Basaju, apsolutno i svakako. Odlično, vi ste odkuda? Rijeka, Opatija. Mi smo lokalni. Dobro, a od ovih nekih stranaca kom se sviđa? Od nekih staraca. Stranaca. A stranaca. A ne znam ko je nažalost od stranaca, ali ima dobrih i Zagreba, dobre ekipe. To su pravi stranci. Da. Ok, hvala. Hvala vam. Dečki, dobran. Kako se sviđa natjecanje? Odlično je, evo, stvarno nevjerojatno što je Platak uspio organizirati, evo, baš smo zadovoljni da nešto se ovako dešava na našim prostorima. Jeste pratili natjecitelje? Jesmo, da. Nekav strah, rade dečki teške stvari? Pa je, za ovaj kiker i za ovakve stvari rade bome, pokazuju se. Imaš neku favorita? Pa nemam baš, navijam za sve naše. Hvala. Dobro, kod tebe? Odlično, odlično. Sviđa se događanje? Da. Pogotovo jer je na Platku, tako da... Prvi put na Platku? Ne, stalno smo tu. Skijaš ili bordaš? Bordam.
Goran, kako vam se sviđa ovoga današnje natjecanje? Ja mislim da je to nešto fantastično. Odlično, imate li možda nekog svog favorita? Moj favorit je Bura. Kako? Bura. Bura je favorit. Kvarnera, Skvarnera. A, odlično. Znači, bez favorita. Dobro, mislim, ti si isto border također, ne možeš raditi još što rade i oni. Jesu bolji ili loši od tebe? Pa mislim da su moje kosti malo prestare da bi, da bi mogle ludovati ovako po ovim skakaonicama. Hvala ti. Najbolje natjecatelje koji su vam bili danas ovdje. Na trećem mjestu je jedan kajkavac iz Zagreba. Kaj ima, kako je, kak je? Pa evo ništa, ono, ja sam slepi, došao sam iz EG-a sa Sljemena, Sljeme Shredmaster original.
nije mi ovo prvi put na platku, već sam tu 20 godina prisustovao sam, boga mi, skoro svim natjecanjima koja su tu dožrđala. I ništa, super, još jedno u nizu, bilo fino, vreme bilo bolje nego najavljeno. Uspio sam i trik i šta sad, idemo se veseli. Stare kosti još rade, Sljeme Šred reprezent, ono. Bravo, odlično, to nam je znači bilo treće mjesto. Drugo mjesto nam je domaći dečko Samora, kojeg smo već nekoliko puta vidjeli ovdje na platku, koji radi stvarno vratolomije. Odlično, evo, i bio si omiljen ovdje u publici, puno cura za tebe navijalo. A šta, ne znam šta bi rekao, ono, osim ništa, zna se kako je tu na platku, ono, ili sve ili ništa, ono, mislim, tako i kiker izgleda, tako i sve izgleda, najbitnije da smo mi živi na kraju svega, da smo se zabavili, da je bio dobar kontest, da su ljudi bili zadovoljeni i to je to, ono. Sljedeće godine dolaziš opet? Živim ovdje, ono, nadam se da, ono, evo. Koliko dugo godina si već na bordu? A, počet sam sa 8, znači 14, sad ću 23, skoro 15. Kažu ljudi da imaš veliku hrabrost, da si se usudio puno trikova raditi koje drugi nisu? Pa ono, ne znam, da, a vozim romobil i to ste isto vidjeli, pa ono, to me konektalo s tim, tako da. A i kad imam ljude koji će se baciti, poput isto Marko koji je ovdje, jednostavno, ono, ne možeš, ako si takav, ne možeš si pomoći, riskirati, ono. Odlično, svaka čast, čestitam i sada do Marka. Marko, tebi naravno velike čestitke, prvo mjesto, ovoga, koliko godina već bordaš? Hvala vam puno na čestitkama, pa bordam kao rekreativno, ono, od neke 11. godine, mada nisam ništa pretjerano se bavio trikovima, ali inače wakeboardam dosta i zadnje dvije godine, ovo, od kad je krenula korona, pa me prisililo da zime provodim doma, sam počeo, ono, se malo više baviti bordanjem, pa tako zadnje dvije godine uglavnom. Oni ljudi koji se razumiju u bordanje, koji su te vidjeli, a do sada te nisu vidjeli, rekli su da si stvarno jako dobar, da si baš ono potpuno iznenađenje. Jesi ti to bio skriven do sada i nisi bio niti u jednom klubu, pa si bio više ono one man band ili kako? Pa evo, ko što kažem, nisam do unazad dvije godine uopće se bavio time, eventualno bi otišao ono tjedan dana sa prijateljima ili obitelji na skijanje. Ovaj, sad u zadnje dvije godine sam počeo dosta to, tako. Ti si inače iz Rijeke? Iz Rijeke sam, da, rođen u Rijeci i cijeli život u Rijeci. Super, kako ti se sviđa ovdje Platak i organizacija sama Platka? Pa Platak nam je odličan, tu nam je pogled na more, pol sata od grada, stvarno ne možemo niš bolje poželiti. Evo, županija je uložila do sada oko 100 milijuna kuna, ne znam ako to znaš, i sljedeće godine dobijamo četvrtu sljedećnicu. Je, to sam čuo, vidio sam na Face-u objave, vidio sam da su i bili krenuli radovi na jesen. Tako da čekamo to i bit će još bolje nego što je. Imaš nešto što bi ti kao dobar border želio ovdje na platku? Pa mislim, ovaj snowpark nam napreduje svake godine sve više i više, tako neka tako nastavi i bit će sve super. Pa lijepa čestitke i di ćeš profešati danas? Hvala vam puno. Ne znam, tu ćemo krenuti na platku pa možda nastavimo u gradu ili negdje, vidjet ćemo još. Lijepi pozdrav. Hvala puno, lijepi pozdrav. Evo ga, došli smo do samoga kraja, znači poštovani gledatelji, imamo danas ovoga i pobjednike, prvo, drugo, treće mjesto, Miki nam je ovdje. Miki, bilo je danas svašta, bilo je snijega, bilo je bure, bilo je lomova, čak vratolomija, bilo je svega. Da, evo, prvi Platak Snowboard Session iza nama, uspješni Platak Arena Snowboard Session. Evo, imamo prvu trojicu, prvi nam je Riječni, što mi je izuzetno drago, pustio je i Slovence za sobom i sve ostale koji su bili. Imali smo čak i neki show sa skijašima, tako da evo, sve je završeno, sve je super. Imali smo sva vremenska doba, da to tako kažem, od sunca, vjetra, evo sad je mi snijeg počeo padati. Da, evo, pada snijeg, ono, -3, -4 do -5 stupnjeva, ovoga, očekujemo na platku, a skoro se i prekinuli smo, očekivali mečevo, tako? Da, bilo je jedan trenutku malo riskantno, ali evo, sve smo završili kako treba. Odlično, evo, sljedeće godine, već sad se pripremio, naravno, za sljedeću godinu, doći nam, naravno, i ljudi iz inozemstva, opet, kao i ove godine. Pa naravno, evo, ovo je bila prva godina, Platak Snowboard Sessiona, spremamo se već za iduću godinu, odnosno u planu je iduća godina i mora biti samo bolje i bolje, naravno. Miki, sljedeće godine dolazi četvrtosrdečnica ovdje, 100 milijuna kuna je otišlo, znači na puno stvari ovdje, od ceste, parkirališta, žičare nove koja dolazi, jel tebi nešto osobno treba, da li ti misliš da bi trebalo još nešto? Snowboard park treba,
stvarno treba, imamo dobre uvjete na platku, ali imamo potencijala za još puno više. Mi smo tu na raspolaganju u svakom trenutku, ako nas zove Gorenski sportski centar ili županija, sa svim savjetima, s bilo čim, na usluzi smo od jutra do mraka. Odlično, znači ovakve manifestacije sportske u svakom slučaju pomažu cijeloj županiji da budemo bolji u skijaškim i zimskim sportovima, a da li možemo očekivati medalju u bordanju? Medalju u bordanju? Naravno, samo mi recite da li na olimpijadi ili na prvenstvu Hrvatske? Pa i prvenstvu Hrvatske, ali i olimpijadi. Vidimo sad Slovenci su pokosili dosta toga sad na olimpijadi. Da, Slovenci su bili dobri, imali smo i našu riječnu predstavnicu na olimpijadi. Evo i Morena Makar je bila tu danas, isto naša prva olimpijka u snowboardu je bila sudila tu danas s nama. Tako da možemo očekivati svašta, naravno, ali kažem, preduvjet je prvo infrastruktura, odnosno snowboard partner. Odlično, ali do sada evo kroz sami klub Nine je prošlo već znači oko 1500 djece. Pa prošlo ih je stvarno puno, evo zadnjih od 2004. od kada eksistiramo, tako reći, tih 20 godina. Puno djece prošlo i kroz školu i kroz nekakve izlete, da ne govorim treninzi, natjecanja, stvarno nebrojni broj djece. Evo, mnogo ih je počelo bordati zbog ovakvih natjecanja na platku i zbog karneval snowboard sessiona koje radimo u Rijeci vezano uz riječki karneval. Tako da ovo je neki preduvjet ovakva natjecanja za popularizaciju. Još jedan početak u ime županije, naravno i u ime svih natjecatelja, samo smo čuli danas lijepe stvari i očekujemo evo sljedeće godine da bude, ako ništa drugo, jednako ovako. Da, naravno, evo i mi isto očekujemo. Zahvalio bi se županiji bez koje ovo ne da ne bi bilo moguće, nego ni približno ne bi ništa bilo od ovog moguće. Naravno, tu je i turistička zajednica Kvarnera. Hvala im od srca i nadamo se da su sljedeće godine s nama. Kako će ovo emisiju gledati ljudi diljem Hrvatske, znači poziv svima njima da dođu sljedeće godine? Naravno, svi ste pozvani i idemo dalje. Hvala ti lijepa. Hvala vama.